Prošlog tjedna doveli smo u pitanje smisao postojanja Agencije za gospodarenje otpadom, a danas donosimo razgovor s direktorom Josipom Bačićem. Objasnio je čime se agencija bavi, ali i kada će biti gotov centar u Lučinom Razdolju. Agencija za gospodarenje otpadom osnovana je prije 11 godina i to s jednim ciljem, pokretanje centra za gospodarenje otpadom u Lučinom Razdolju. Agencija je investitor u centar za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. Znači, ona je nositelj projekta i ona je osnovana isključivo za otvaranje, pripremu dokumentacije, ishođenje svih mogućih rješenja i na kraju financiranje i izgradnju centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. Bačić je na čelo agencije došao u svibnju ove godine. Tvrtka ima 3 zaposlena. Direktor tvrdi kako je zbog zahtjevnosti neophodno da se na projektu redovito radi. Nas je 3 zaposleno, mi svakodnevno imamo posla. Jedan djelatnik je bio do 2014. Nakon 2014. je zaposleno još 2 djelatnika. Zašto nakon 2014? Zato je 2014. je išlo u idejne projekte i ishođenje lokacijskih dozvola za pretovarne stanice i sam centar. U razgovoru nam je otkrio i krajnji rok završetka radova na centru. Mi ćemo centar financirati iz programa konkurentnosti i kohezija iz europskih fondova i mi moramo centar. Centar bi trebao biti otvoren u 2022. Izgrađen i otvoren. Podsjetimo, prošlog tjedna pokušali smo osim s direktorom stupiti u kontakt i s druga 2 djelatnika, no nisu bili dostupni. Neslužbeno doznajemo i kako će agencija u budućnosti poraditi na transparentnosti, kako se svrha njihovog postojanja više ne bi dovodila u pitanje.